Rekonstrukcija Istarske ulice kod Eurodoma grad će koštati preko 3,5 milijuna kuna, a izvodiće je tvrtka Osijek Otex. To je dosta kompliciran posao u Istarskoj ulici, to je gradska ulica, tako da mislim da se tu svi moraju angažirati i gradska uprava i naše stručne službe u Osijek Otexu da ga završimo u roku 90 dana. Oko Istarske očekujemo da se Eurodom i stanari dogovore, da prođu zajednički i urede te objekte nakon završetka ceste, ali drago mi pozdravljam inicijativu Eurodoma da uredi i oliči kompletno fasade na tom dijelu Istarske koje su sa izgradnjom doveli u derutno stanje. Prema idejnom projektu u Istarskoj će ulici biti proširena cesta, uređeni nogostup i zelenilo, a bit će ukupno 60 novih parkirnih mjesta, među kojima i 3 za invalide. Gotovo 2 milijuna i 700 tisuća kuna koštat će radovi na javno prometnoj površini u ulici Jela. Radove će na 4 dijela ceste, ukupne dionice oko kilometar, izvoditi tvrtka gradnje. Radi se o jednom novom lokalitetu koji će svakako građanima omogućiti, znači, novu stambenu izgradnju. Započet ćemo s posebnim u ponedjeljak. Bez ikakvih problema možemo poštovati rok od 120 dana, kako smo i govorili. Uređenjem toga dijela grada otvorit će se 78 novih parcela, među kojima 27 za grad Osijek i jedna za trafostanicu. Govoreći o provedbenim natječajima, Bubalo je istaknuo kako su oni 30% jeftiniji. Sve što radimo u gradu je puno jeftinije nego prošle godine, a kad govorimo o troškovničkim vrijednostima, 30% u odnosu na prošlu godinu su jeftiniji radovi i za ulicu Jela i za Istarsku, a rađeno je na osnovu troškovnika koje su i ugovora koji su bili u prošloj godini. Izvođači radova i gradonačelnik građane mole za strpljenje prilikom izvođenja radova. Rokovi su najkraći što su mogli biti, a izvođači će, kao što su rekli, učiniti sve da Istarska novi izgled dobije za otprilike 3, a ulica Jablonova 4 mjeseca.